Dobar dan svima. Evo, u protekla 24 sata zabilježili smo 1135 novih slučajeva osoba pozitivnih na koronavirus, tako da je trenutan broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas 5300. Broj pozitivnih osoba sveukupno od praćenja ove epidemije do danas je ukupno 222117. Od početka epidemije testirano je 1.095.705 osoba, a u protekla 24 sata 7.713, što zapravo čini postotak pozitivnih od 14,72%. Na bolničkom liječenju su 1.993 osobe, od kojih je 193 na respiratoru. U odnosu na prethodne dane to je 18 novih. U isto vrijeme u bolnicu je zaprimljen 161 osoba. Istovremeno je otpušteno 189, a oporavljenih je 712. Sveukupno do sada se oporavilo 212.345 osoba. I u protekla 24 sata imamo preminulih, i to 26, tako da je ukupna brojka preminulih osoba do sada 4472. Među preminulim osobama su tri osobe koje su imale jedan komorbiditet, a sve ostale više njih. Najmlađa osoba je 49 godina, nažalost je ona imala i dijagnozu, evidentiranu dijagnozu maligne bolesti. Prosjek preminulih dobi je 78,5 godina. Trenutno je u izolaciji, u samoizolaciji 18.215 osoba. Zaključno sa jučer, procijepljeno je 34.553 osobe, što od sada pristiglog cjepiva čini negdje 65,5%. Hvala. Hvala i molim kolegu Capaka da nam da pregled aktualne epidemiološke situacije. Dobar dan, želim svima. Dakle, danas smo imali 1135 registriranih novo oboljelih od 7713 testiranja. Prije tjedan dana, 6.1. smo imali 1896 novo oboljelih od 9919 testiranja. I tjedan dana prije toga, 30.12. smo imali 1850 novo oboljelih od 6322 testiranja. Pad u ovom tjednu, pad u ova tri dana, prva tri dana ovoga tjedna u odnosu na prva tri dana prošlog tjedna je minus 36,18%. Dakle, imamo prilično izraženi silazni trend novooboljelih. Trenutna 14-dnevna stopa incidencije po županijama, prosjek za Hrvatsku je 334,4 i dalje je najbolju poziciju ima županija Dubrovačko-neretvanska sa 165,8 14-dnevnom stopom incidencije, a najvišu incidenciju ima županija Međimurska sa 536,7. Stopa incidencije 14-dnevna za zemlje Europske unije. Dakle, na ljestvici zemalja Europske unije Hrvatska zauzima 11. mjesto po 14-dnevnoj incidenciji. Dakle, sada smo u donjoj polovici ljestvice po visini incidencije. A što se tiče smrtnosti na milijun, stope smrtnosti na milijun stanovnika, tu smo na 20. mjestu sa 1076,4 na milijun stanovnika. U Hrvatskoj je od početka cijepljenja do danas cijepljeno ukupno 34.553 osobe, od čega je 16.425 iz sustava zdravstva i 15.848 iz sustava domova za starije, a ostalo su žurne službe i civili u Sisačko-moslavačkoj županiji.
U Sisačko-moslavačkoj županiji je ukupno cijepljeno do jučer u 19 sati 3373 osobe ukupno, dakle i žurne službe i civili i pripadnici zdravstvenog sustava i sustava socijale. Evo, toliko za sad. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa, doktor Capak, doktor Beroš. Hvala, gospodine potpredsjedniče. Evo, želim vam dobar dan. Rekao bih da u ovim izazovnim vremenima raduje svaka promjena na bolje. Tako smo jučer komentirali tu stopu novozaraženih dvotjednu koja je bila jučer među najvećima u području Europske unije. Ona doista ukazuje na odgovornost hrvatskih građana, ali isto tako na učinkovitost naših mjera. Nadalje, danas možemo svjedočiti da je prvi puta nakon 22. studenog pad broja hospitaliziranih ispod 2000. Danas ih imamo, kao što je kolegica rekla, 1993. Broj preminulih je danas ispod 30, što je još uvijek iznimno velika brojka, ali manja nego ranijih dana. Stoga smo mišljenja da uz prisutnu odgovornost građana, ove mjere doista djeluju. I nemojte pomisliti da sad već svodimo račune i da smo mišljenja da je sad kraj epidemije, da pače, moramo biti dalje oprezni, moramo misliti na neke druge mogućnosti, moramo biti uvijek korak ispred eventualne ugroze. Međutim, u ovom trenutku također možemo zaključiti da ove naše balansirane mjere polučuju rezultate. I da taj upravo balans svih tih mjera je optimalna formula i na neki način pobjednička formula, bar u Republici Hrvatskoj kada je riječ o borbi protiv ove epidemije. Međutim, kao što rekoh, opreza nikad dosta, stoga oprezni moramo biti i dalje. I želio bih još na kraju samo reći, s obzirom da imamo brojne upite oko potencijalnog zatvaranja Arene Zagreb kao sekundarnog centra za zbrinjavanje bolesnika, činjenica je da broj bolesnika iz dana u dan pada, konkretno 11. ovog mjeseca bilo ih je 24, 12. 20, danas ih je 12, međutim morate znati i sljedeće. Dakle, mi volimo biti pripremni i volimo, ako je to ikako moguće, biti nekoliko koraka ispred. Tako smo Arenu Zagreb upogodnili gotovo mjesec dana nego što je realno nastala potreba za otvaranjem iste. Isto tako nećemo sad brzati u ovoj odluci, bez obzira što su epidemiološki trendovi i pokazatelji dobri i bez obzira što je mali broj bolesnika. Međutim, kada dođe vrijeme da razmišljamo o tome, poglavito zbog odmaranja zdravstvenih djelatnika koji su nam izloženi velikom opterećenju, svakako da ćemo donijeti i takvu odluku. U ovom promišljenju u ovom trenutku nastojimo i dalje držati pod kontrolom i promisliti o svim onim elementima koji utiču na širenje ove zaraze. Situacija je trenutno dobra i moramo napraviti dalje sve da ona ostane i tako. Prema tome ostanimo dalje odgovorni i oprezni. Evo, hvala vam lijepo. Hvala ministru Berošu, profesorica Markotić. Dobar dan, hvala lijepa potpredsjedniče. Evo, dvije stvari bih htjela samo vas informirati, odnosno i dijelom apelirati na naše građane. Jedna stvar je ono što sam više puta istaknula, to je da jedan dio bolesnika, nažalost i onih koji imaju komorbiditete, dođe nekad prekasno u bolnicu ili se prekasno javi svojim liječnicima već kad je bolest dosta uznapredovala i onda su prognoze puno lošije, liječenje je puno teže i zahtjevnije. Tako da molim, upozoravam sve one koji, pogotovo koji imaju neke kronične bolesti, da definitivno čim imaju izraženije simptome, visoku temperaturu, da se svakako jave ili svom liječniku ili u bolnicu da bi liječenje krenulo na vrijeme i da bi im se moglo pomoći. Druga stvar koja je važna da istaknemo, jel, zbog čega trebamo pokušati čuvati ove trendove koje sad imamo i dalje ih smanjivati, između ostalog tim više što evo ide i ta kampanja cijepljenja, odnosno samo cijepljenje dobro, je da se poslije COVID-a sve više jasno događaju različite posljedice po zdravlje onih koji su preboljeli COVID. Evo, za sad je izašla prva jedna sveobuhvatna studija 8. siječnja u prestižnom časopisu Lancet, gdje to je studija koja je mogla najdulje razdoblje obuhvatiti i najveći broj ispitanika. Kolege iz Kine, iz Wuhana su pratile
ispitanike koji su oboljeli u razdoblju od početka siječnja do kraja svibnja. Praćenje je nekakvih 6 mjeseci i ukupno 1733 bolesnika su bila obuhvaćena tim ispitivanjem, što je najznačajniji broj ispitanika do sad i najdulje vrijeme praćenja. I ono što je na jedan način zabrinjavajuće i ne treba iz vida ispustiti, da je praktično 76% bolesnika koji su praćeni 6 mjeseci, u tih 6 mjeseci imalo barem jedan od nekakvih simptoma koji su utjecali i na kvalitetu života i na zdravstveno stanje. Ono što se pokazalo u toj studiji kao najčešći simptom, praktično u 63%, i moram napomenuti da su češće ti simptomi bili kod žena, iako je nešto veći bio omjer muškaraca, 52% u ispitanih. Ono što je najčešće zabilježeno za sada, to praćenje će se nastaviti, je da je to jedan jako izražen umor i slabost mišića kod gotovo 64% bolesnika ili 63% bolesnika. Zatim iza toga odmah slijedi njih 26% koji su imali probleme sa spavanjem, odnosno nesanicu, a iza toga gotovo 23% bolesnika koji su imali određene psihičke tegobe koje su se manifestirale ili kao depresija ili kao određena vrsta uznemirenosti, nervoze, napetosti i sl. Isto tako su istraživanja, dakle bolesnici su i pregledani, rađeni su i funkcionalni neki testovi. Dakle, osjeća se jedan zamor i nemogućnost funkcioniranja i na hodu po ravnom. Isto tako, ako se gledalo nalazi na plućima, bilo CT-om, promjene su dugo perzistirale na plućima. I ako se gledala funkcija pluća, onda se vidjelo kod jednog značajnog postotka još ljudi da kroz tih 6 mjeseci izmjena plinova u plućima nije bila adekvatna kao kod zdravih ljudi. Sve skupa se naravno analiziralo i u sklopu težine kliničke slike u akutnoj fazi. I ono što se vidjelo je da kod bolesnika koji su imali teži oblik bolesti bilo je više simptoma, dulje su trajali, bili su teži u post-COVID razdoblju. I zato je jako važno ono što sam na početku rekla, da ljudi pogotovo sa komorbiditetima se jave na vrijeme da bi se u akutnoj fazi mogli adekvatnije liječiti, da bi što manje kasnije posljedica imali. Također su pratili i razinu antitijela u krvi i ono što su vidjeli je da je značajan pad bio od faze kad su ljudi bili u akutnoj, ali još uvijek i značajna razina antitijela se zadržavala, što bi očekivalo da nakon 6 mjeseci imaju adekvatnu zaštitu, ali ipak postoji mogućnost da neki od njih bi mogli biti podložni i reinfekcijama. Evo, to su ukratko neke najnovije informacije od dosad najopsežnije studije o mogućim kroničnim posljedicama nakon COVID-a. Hvala. Hvala profesorice. Evo, dopustite i meni da na tragu onoga što smo najavili na prošloj presici, kažem da smo danas donijeli novu odluku o privremenoj zabrani i ograničavanju prelaska preko graničnih prijelaza Republike Hrvatske. Trenutno važeća odluka na snazi je do 15. siječnja, a nova je usklađena i s preporukama Vijeća o privremenom ograničenju neobveznih putovanja u Europskoj uniji, poglavito u dijelu koji se odnosi na putovanja iz država u kojima je raširen novi soj virusa SARS-CoV-2. Popis država koji je na neki način sastavni dio ove odluke donosit će Hrvatski zavod za javno zdravstvo, a prema tim putnicima primjenjivat će se posebne epidemiološke mjere, što znači da će pri ulasku u Hrvatsku morati predočiti negativan PCR nalaz koji nije stariji od 48 sati, te će im se uz to odrediti i mjera obvezne karantene, odnosno samoizolacije u trajanju od 14 dana. Trenutno su na tom popisu Velika Britanija i Južnoafrička Republika.
Inače, karantena, odnosno samoizolacija, se u tih osoba može skratiti na 7 dana. Ako osoba 7. dan samoizolacije o svom trošku obavi PCR testiranje u ustanovi ovlaštenoj za provedbu testiranja PCR metodom, te ukoliko naravno nalaz bude negativan. Također, zbog povećanog dolaska osoba koje putuju u Republiku Hrvatsku s ciljem dopremanja humanitarne pomoći ili volontiranja, odnosno pomaganja u potresom pogođenim područjima, uvedena su posebna pravila za navedenu skupinu osoba, te će isti moći ući u Republiku Hrvatsku temeljem prethodne suglasnosti Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, drugim riječima bez testa. Završno, putnici koji ulaze u Hrvatsku iz trećih zemalja zbog neodgodivih osobnih razloga imat će mogućnost ulaska pod sličnim uvjetima kao i putnici koji putuju iz država članica Europske unije i Europskog gospodarskog prostora. Međutim, kod dolazaka iz trećih zemalja zbog neodgodivih osobnih razloga kao što su nazočnost sahranama, liječenje, javljanje na poziv državnim tijelima i slično, ulazak i boravak na području Republike Hrvatske ograničit će se na maksimalno 12 sati. Evo, to smo vam najavili, pa danas ispunjavamo, a sad izvolite, možete postavljati pitanja. Dobar dan, Dajana Šošić, HRT. Jesu li zabilježene neke nove nuspojave, imali kakvih? I vezano za ovaj slučaj liječenice u Bjelovaru koja se cijepila pa je završila na Rebru zbog određene alergijske reakcije, imate neki saznanja? I vezano dakle za cijepljenje, kada počinje docijepljivanje, odnosno primanje druge doze cijepiva i je li moguće kombiniranje proizvođača, odnosno bi li to bilo učinkovito? Hvala. Dakle, nuspojave se prijavljuju svaki dan. Do sada, ukupno od početka cijepljenja do danas imamo 86 prijava nuspojava. Svaka ta nuspojava se validira od posebnog povjerenstva sastavljenog od stručnjaka Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, Halmeda i kliničara. Dakle, neke od tih prijava nuspojava će se odbaciti kao da ne mogu biti posljedica cijepljenja, a neke će se naravno zabilježiti kao posljedica cijepljenja. Većina nuspojava koje se primaju su nuspojave blage naravi, dakle lokalna reakcija, blagi febrilitet, bol na mjestu primjene, glavobolja, loše osjećanje, bolovi u mišićima. Dakle, to su najčešće se radi o takvim blagim nuspojavama. Ali imali smo i ozbiljnih nuspojava, kao ozbiljnih alergijskih reakcija. Vi ste postavili posebno pitanje za mladu liječnicu, specijalizanticu iz Bjelovara, koja je imala određene neurološke tegobe nakon cijepljenja. Međutim, povjerenstvo sastavljeno od kliničara koji su ju liječili neurologa, dakle, i epidemiologa iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i stručnjaka iz Halmeda je donijelo odluku da se ne radi o posljedici aplikacije cjepiva, nego zbog toga što je ona imala alergijsku reakciju su joj aplicirani kortikosteroidi u koje su kao moguće nuspojave upisane upravo simptome i tegobe koje je mlada kolegica imala. Što se tiče docjepljivanja, ono dakle počinje nakon 3 tjedna, dakle to smo već više puta komunicirali, da nakon Pfizerovog cjepiva se druga doza, nakon prve doze, druga doza se prima nakon 3 tjedna, iako ne mora biti točno nakon 3 tjedna, može biti i nekoliko dana kasnije. Ne mogu se kombinirati različita cjepiva, dakle ako ste cijepljeni sa Pfizerom, morate se docijepiti sa Pfizerom i ako ste cijepljeni sa Modernom, morate se docijepiti sa Modernom. Nema kombinacija cijepiva. Dobar dan, Valentina Baus, Dnevnik Nove TV. Neke županije najavljuju idući tjedan kreću već sa cijepljenjem u drugoj fazi. Hoće li to početi više manje u cijeloj Hrvatskoj idući tjedan i jesu li u pripremi velike sportske dvorane ili velesajam za masovna cijepljenja? Dakle, prelazak na drugu fazu prioriteta prema planu cijepljenja koje je donijela Vlada Republike Hrvatske ovisi
o situaciji u županiji. Dakle, to će biti različito po županijama. Neke županije su očito riješile prvu fazu, dakle, zdravstvene djelatnike i djelatnike u domovima socijalne skrbi, jer ih vjerojatno na njihovom teritoriju ima manje nego što je to u nekim drugim županijama, pa mogu preći na drugu fazu. Dakle, mi smo u planu cijepljenja smo stavili mogućnost da se cijepljenja organiziraju na način da budu i mobilni timovi i da budu masovna cijepna mjesta. Međutim, u ovom trenutku, dakle, nema potrebe za masovnim cijepnim mjestima iz razloga što dobivamo male količine cjepiva. Ukoliko nam dođe AstraZeneca, u tom slučaju ćemo naravno dogovoriti kako i na koji način će se organizirati. Dolaze u obzir naravno i sportske dvorane i svake druge dvorane gdje je moguće postaviti više cijepnih mjesta, gdje postoji ulaz i izlaz, da ih se mogu poštivati epidemiološki uvjeti koji su propisani. Dakle, oni jednako vrijede za cijepna mjesta kao i za bilo koju drugu zdravstvenu ustanovu ili bilo koji drugi prostor. Evo još jedno pitanje. Koji su vaši daljnji koraci u kampanji, ali i u borbi protiv antivaksera? Oni isto imaju nekakvu svoju vrstu kampanje, koje kakvi leci se na automobilima ostavljaju. Pa evo, koji su neki vaši daljnji koraci? Dakle, kampanja se intenzivira. To možete primijetiti i u medijima i po nastupima stručnjaka koji se bave cijepljenjima. Naravno da će mediji u budućnosti provođenja kampanje biti puno više zastupljeni u kampanji. A što se tiče antivakcinalnog pokreta, najbolji način borbe protiv njih je točna, precizna, stručna, pravovremena informacija dostavljena svima i na vrijeme. Nikola Zagorac, 24 sata. Vezano za novo pozitivne, jesu li nam to ljudi iz samoizolacije ili nekakvi novi slučajevi s novim simptomima? I zašto opet posljednjih dana imamo ovaj smanjen broj testiranja? Dakle, za ovaj tjedan nismo vadili taj podatak, ali u pravilu negdje 40-50% novo oboljelih su osobe koje su bile u kontaktu sa poznatim pozitivnima. Dakle, a smanjeni broj testiranja je zbog toga što su smanjeni zahtjevi. Dakle, ako mi imamo, kao što znate, puno veće kapacitete testiranja nego što se trenutno testira, ali neko treba odlučiti da će doći na test ili treba dobiti uputnicu od liječnika primarne zdravstvene zaštite za to. Dakle, u ovom trenutku su nešto smanjeni zahtjevi, što se vidi i po redovima na našim drive-in centrima na kojima uzimamo uzorke, a s obzirom na ovako dobar postotak, udio pozitivnih u ukupno testiranim, očito nema ni potrebe da ti zahtjevi budu veći. Jeste li u dnevnu statistiku počeli pribrojavati umrle izvan bolnica? I još samo pitanje za ministra Beroša vezano za vozače saniteta i informaciju da oni nisu dobili COVID dodatak, pa šta je s tim? Dakle, što se tiče pribrojavanja broja umrlih. Mi ono što sa vama komuniciramo, to je broj umrlih u bolnicama, zato jer njega možemo dobiti u roku 24 sata. One osobe koje su umrle kod kuće od COVID-a ili na nekom drugom mjestu, ćemo mi korigirati brojke, jer naš sustav praćenja mortaliteta podrazumijeva pismenu prijavu smrti sa svim podacima koji su potrebni za mortalitetnu statistiku Državnog zavoda za statistiku i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Ponekad se dogodi da u toj prijavi smrti ima nekih nelogičnosti, pa se onda ta prijava vraća nazad onome koji je popunio, a to su ili mrtvozornici ili obducenti, patolozi u bolnicama. Pa se onda čeka da se takva prijava vrati, pa ta mortalitetna statistika kasni neko vrijeme, ali naravno da ćemo mi pribrojiti sve one za koje prijava o smrti kaže da su umrli od COVID-a i to naravno iskomunicirati sa hrvatskom javnosti. Ono što vam do sada mogu reći, dakle, obzirom da je mortalitetna statistika, naši epidemiolozi koji se time bavi su završili 10. mjesec 2020. godine
i do tog momenta, dakle do 30.10. je 19 ljudi izvan zdravstvenih ustanova, izvan bolnica umrlo od COVID-a. Koliko će to biti do kraja godine, to ćemo vidjeti. Naravno, pribrojiti sve one koji su bilo u domovima za starije, bilo kod kuće ili bilo na kom drugom mjestu umrli kao posljedica COVID-a, sve će to biti pribrojeno i konačna brojka će nam biti poznata za vjerojatno za nekih mjesec dana. Evo, zahvaljujem na pitanju. Evo, isprika, odluka, dakle, je Vlada Republike Hrvatske definira da svi djelatnici u sustavu zdravstva koji sudjeluju u pružanju zdravstvene zaštite COVID-19 pozitivnim bolesnicima imaju pravo na posebnu nagradu od 10% na osnovnu plaću. Isto tako je činjenica da se od sinoć, odnosno jutros, u medijskom prostoru pojavila informacija o nejednakom plaćanju te posebne nagrade pojedinim vozačima saniteta u pojedinim domovima zdravlja. Jutro sam dao zadatak službama da ispitaju o čemu se radi i doista ustanovili su određenu neujednačenu praksu o isplati te posebne naknade. Naime, iako je najveći dio domova zdravlja, kao i oni zavodi hitne medicine koji pod sobom imaju sanitet, su ispravno obračunali taj posebni dodatak, odnosno posebnu nagradu, neki domovi zdravlja nisu uzeli u obzir odluku stožera civilne zaštite od 23. ožujka ove godine, koja ukazuje na nužne epidemiološke mjere posebne organizacije hitne medicinske pomoći i sanitetskog prijevoza tijekom epidemije. Uzimajući tu odluku u obzir, dakle, najveći dio Zavoda za hitnu medicinu i domova zdravlja adekvatno izvršio obračun i isplatu posebne nagrade. Međutim, neki domovi zdravlja to nisu napravili, stoga je u Ministarstvu zdravstva već pripremljen dopis koji će biti upućen svim domovima zdravlja sa namjerom da se ujednači ta praksa i da se uzme u obzir odluka Nacionalnog stožera civilne zaštite. Poštovanje, Marko Šiklić, RTL televizija. Evo, za gospodina Beroša nastavak, jesu li zapravo svi koji rade u koroni dobili povišicu od 10% i kako je moguće da u nekim domovima u zemlji koeficijent za vozače saniteta konkretno 0,995, a u nekima 0,776? I drugo pitanje vezano za skijališta. Postavlja se zapravo pitanje kako je moguće da inspektori koji provode zapravo toliko vremena na terenu nisu niti u jednom slučaju uočili gužve i kršenje mjera stožera na skijalištima. Zahvaljujem na pitanju. Kao što sam ranije rekao, odluka Vlade Republike Hrvatske je vrlo jasna i ukazuje da svi oni koji rade u pružanju zdravstvene zaštite COVID-19 bolesnicima moraju dobiti posebnu nagradu u visini od 10%. Ravnatelji zdravstvenih ustanova su ti koji kontroliraju i određuju tko je bio, tko je koliko radio i određuju u konačnici visinu naknade. S time ministarstvo nema ništa, osim u ovakvim slučajevima kada se pojavi određena disfunkcionalnost, moramo ukazivati na izjednačavanje, ujednačavanje prakse. A kao drugo pitanje mogu vam odgovoriti da i sam sam u nekoliko navrata rekao da je koeficijent vozača saniteta iznimno mali. Taj problem je nastao davnih godina kada su se oni izdvojili iz sustava hitne medicinske pomoći. Ono što je intencija ministarstva da ipak povisi taj koeficijent novom uredbom o koeficijentima, koja međutim ne obuhvaća samo promjenu vozača saniteta, nego i niz drugih djelatnosti i treba određeno vrijeme za njenu implementaciju. Ona je najvećim dijelom definirana i očekuje se postupak njenog usvajanja. Međutim, u ovom trenutku svi shvaćamo da su na neki način prioriteti drugačiji. Svoj osobni stav sam u nekoliko navrata izrekao o njihovom koeficijentu. Mišljenja sam da je on premali, ali isto tako ne može biti poput koeficijenta koje imaju vozači hitne medicinske pomoći, jer su oni daleko više izloženi određenom opasnom ponašanju u prometu, sve u smislu spasavanja života, što vozači saniteta samo iznimno ili ne bi trebali biti. Prema tome treba, kao što smo već i ranije govorili, naći nekakvu mjeru i u ministarstvu
ministarstvu je dakle napravljena priprema, to i oni znaju, treba usvojiti samu uredbu na nivou vlade. Što se tiče ovog drugog pitanja, mi smo kao nacionalni stožer i sami do nas su doduše neformalnim putevima i preko portala i društvenih mreža došle informacije te vrste, tako da smo s tim u vezi poslali uputu stožerima na županijskoj i lokalnim razinama da ulože dodatni napor da na lokacijama takvih aktivnosti provjere pridržavanje propisanih epidemioloških mjera. U slučaju kršenja propisanih mjera, a koje eventualno oni ne mogu sami otkloniti, mogu se uvijek obratiti nacionalnom stožeru, to im je dodatno pojašnjeno, međutim do sada nismo dobili povratnu informaciju da im je u tom smislu potrebna pomoć koja bi bila rezultat većeg broja ili većeg kršenja epidemioloških mjera. Dakle, od svih županijskih stožera, osim naravno Sisačko-moslavačke županije, je zatraženo, poslana je uputa da ulože dodatan napor u kontroli kršenja epidemioloških mjera u takvim okolnostima. Dobar dan, Vojislav Macoko, Indeks.hr. Za gospodina Capaka jedno pitanje. Hoće li epidemiolozi ponovno početi hvatati i obavještavati kontakte zaraženih ili je ta strategija zauvijek napuštena? Ta strategija nikad nije napuštena. Ali ne funkcionira iz osobnog primjera. Dopustite mi da kažem do kraja. Dakle, strategija stavljanja u izolaciju oboljelih osoba i stavljanje njihovih kontakata u samoizolaciju nije nikad napuštena. Mi smo u momentu kad smo imali po 3-4 tisuće oboljelih, naravno 100 epidemioloških timova nije moglo kontaktirati sve te kontakte. Mi smo otvorili dodatne call centre, zaposlili smo na nekoliko mjesta i studente medicina i dodatne osobe koje su to pratile. I na zadnjem sastanku ravnatelja županijskih zavoda za javno zdravstvo, oni su se, tad smo još imali visoke brojke, to je bilo u 11. mjesecu, su se izjasnili da u 2 do 3 dana uspiju nadoknaditi sve propušteno što se ne može isti dan, dakle kontaktirati sve navedene kontakte. Ponekad se dogodi, dakle, da to nije problem epidemiologa, nego neko nije naveo kontakta. Može se nekad dogoditi i propust epidemiologa da ne kontaktira nekoga koja je naveden kao kontakt. Ja ne kažem da se to ne može dogoditi, ali sasvim sigurno vam tvrdim da ta strategija nije nikad napuštena i to je osnovni način borbe protiv koronavirusne infekcije i ove epidemije. Za ministra Božinovića, molim vas, možete li nam malo, ovo ste spomenuli, ove zabrane prelaska preko granice, kakav će odnos biti recimo sa hrvatskim građanima iz Bosne i Hercegovine koji prelaze granicu sa Hrvatskom, kako će to funkcionirati? Pa, mislim da kad smo donijeli prošli put odluku koja istječe 15. smo jasno rekli da se ona ne vezuje za državljanstvo, već za područje, odnosno teritorij države iz koje se dolazi u Republiku Hrvatsku. Dakle, pitanje državljanstva tu nema nikakvu važnost. Poanta je u tome odakle se dolazi. Je li država eventualno na ovoj listi koju je izradio i ažurirat će redovito Hrvatski zavod za javno zdravstvo ili je na onim listama koje govore o incidencijama na 100.000 stanovnika, a kao što znamo, osim nekoliko regija u Europi, praktički je još uvijek cijela Europa u crvenom. Mi
ministre Božinović, ali biste nam mogli reći koje se sada države nalaze na tom popisu o novoj odluci i o prelasku granica? To sam rekao, u ovom trenutku to su Velika Britanija i Južna Afrička Republika, s obzirom da su ovi novi sojevi zapravo otkriveni tamo i da je najveći broj slučajeva zaraze primijećen upravo u tim dvijema zemljama, ali o tome se vode razgovori i na razini Europske unije, jer nisu one jedine. Međutim, najveći broj slučajeva je zabilježen upravo u ove dvije zemlje. Pitanje za ministra Beroša. Ministre, Nacional je, ako se ne varam, objavio podatak da bi zaposleni na Rebru, dakle u bolnici Rebro, trebali primati plaću na rate. Pozivaju se na neke internet dokumente. Je li to istina ili je u pitanju neka dezinformacija? Hvala vam. I ta informacija je došla do mene i provjerio sam je u kontaktu sa profesorom Ćorušićem. On mi tvrdi da neki voditelji ustrojbenih jedinica, dakle šefovi odjela, nisu njemu pokazali izvršeni rad za prošli mjesec, stoga nekolicini djelatnika nije mogao odrediti u potpunosti plaću, ali je rečeno da će se isplatiti osnovna plaća, a za dežurstva i sve ostale dodatke naknadno. Prema mojim informacijama, dakle, riječ je o pogrešci pri obračunu plaće, što je sve skupa u domeni ravnatelja zdravstvene ustanove, tako da sam ga pitao, dao mi je ovaj odgovor, a ja ga prosljeđujem vama. U svakom slučaju, mišljenja smo kao vlada da svi oni, pogotovo zdravstveni djelatnici i nezdravstveni djelatnici u sustavu zdravstva, moraju biti plaćeni adekvatno za svoj rad, pogotovo u ovakvim okolnostima kada su na prvoj crti i kada nose najveći teret borbe protiv ove ugroze. Tako da zahvaljujem na to pitanju da još jednom razriješimo taj problem. Hvala. Molim vas, samo još jedno pitanje za ministra Beroša. Ima li kakvih novosti oko infektivnog otpada koji se nakuplja u bolnicama? Trebao je sastanak, ako se ne varam, biti ovih dana. Hoće li, kada i jeste li bliže rješenju? Hvala i na tom pitanju. To je u ovom trenutku jedno pitanje koje bi se moglo problematizirati i dalje, iako smještaj u ovom trenutku i u KB Dubravi i u klinici za infektivne bolesti je adekvatan. Međutim, kao što smo ranije rekli, u Dubravi se 3 tone infektivnog otpada producira dnevno, prema tome potpuno je jasno da na duži period moramo reagirati. Imali smo i jučer sastanak je danas i u vladi, međuresorni sastanak koji će na neki način polučiti i odrediti najbolji pravni put rješavanja infektivnog otpada. Kao što sam vam i ranije rekao, zdravstvene ustanove sudjeluju u produkciji istog i kao ministar zdravstva apsolutno moram participirati u rješavanju tog problema. Međutim, samo gospodarenje otpadom i njegovo zbrinjavanje je isključivo u domeni Ministarstva gospodarstva i u domeni zakona koji su u njihovoj ingerenciji. Prema tome, potpuno je jasno da jedino zajedničkim dijalogom možemo iznjedriti najbolji put rješavanja tog problema i vjerujem da će vrlo brzo on biti i poznat. Ako nema više, hvala vam lijepa i vidimo se sljedeći put.